Hvaljen Isus i Marija i dobra vam večer, dragi naši gledatelji. Tema večerašnje emisije Izdvojeno su sakramenti, zaboravljeni ili nezaboravljeni. Vraćamo li se slavlju sakramenata nakon korona krize? Je li nam u ovih proteklih 3 mjeseca nešto drugo zamijenilo slavlje sakramenata i postalo nekako i jače od sakramenata? Tko smije moliti u ime Isusovo i vezivati sile zla i uzimati vlast? Što je u liječenju obiteljskog stabla nespojivo s naukom Katoličke crkve? To su samo neka od pitanja koja ćemo večeras obraditi. U emisiji ćemo vidjeti i priču o fra Juri Marčinkoviću uoči njegovog zlatnog svećeničkog jubileja. Ostanite s nama. Ovo je posljednje Izdvojeno uoči naše ljetne stanke. Tema večeri su sakramenti, ali i karizmatski pokret. Naime, ovo je naša posljednja emisija i trudimo se i u njoj zadržati aktualnost kao i svake večeri tijekom više od ova protekla 3 mjeseca, dragi naši gledatelji. Nakon večerašnjeg Izdvojenog bit će ljetna stanka, ali od jeseni bit ćemo ponovno zajedno. A što se tiče naših sakramenata i teme večeras, vratimo se malo unatrag. Kada smo počinjali ovaj televizijski format Izdvojeno u drugoj polovici ožujka, pozivali smo vas ostanite kod kuće. Donesene su i posebne mjere da se ne slave sakramenti u nazočnosti vjernika. Sada se situacija promijenila i sada se ponovno vraćamo sakramentalnim slavljima. Što su to sakramenti, što ih je možda zamijenilo i neke zanimljivosti o karizmaticima, s nama će podijeliti naš večerašnji gost, svećenik i psiholog Pater Mijo Nikić. Hvaljen Isus i Marija. Hvaljen Isus i Marija, pozdrav vama i cijenjenim gledateljima Laudato televizije. Tek mali podsjetnik uvodno, što su to sakramenti budući da govorimo o njima kao glavnoj temi večeras? Dakle, crkva je dobila od Krista poslanje da navješta riječ Božju i da hrani vjernike milostima i to ona čini preko svetih sakramenata. Teološki rečeno, to su vidljivi znakovi nevidljive stvarnosti. Mi nešto vidimo, ali ono bitno se ne vidi, a to je milost Božja koja djeluje vlastito prema svakom sakramentu. Na primjer, kod krštenja mi vidimo vodu kojom se polijeva krštenik i čujemo riječi ja te krstim u ime Oca i Sina i Duha Svetoga, a tada se događa jedno čudo milosti Božje u duši te osobe koja se krsti, briše se istočni ili iskonski grijeh, dobiva se milost posvetna, dijete postaje dijete Božje, član crkve. Evo tako svaki sakramenat ima to i to su redoviti načini kako mi napredujemo i rastemo u duhovnom svom životu. Slaviti sakramenti, podjeljivati sakramente ne može bilo tko. U crkvi postoji red vlasti. Tko može, recimo to tako, biti upravitelj tih svetih otajstava koje je Krist ustanovio? Tako je, redovito. To su oni koji je Krist posvetio prije svega apostoli i onda njihovi nasljednici, sveti otaci i biskupi, a onda i svećenici mogu većinu sakramenata podjeljivati. Neke mogu i đakoni, dok ne mogu đakon, recimo ne može ni bolesničko pomazanje, ne može ispovijed, ne može imati euharistiju. A neke sakramente mogu dijeliti i laici, na primjer krštenje, dijeliti svetu priče, dobro, to nije sakramente, ali kao pomoć jedna u tome. A krštenje u iznimnim situacijama, dakle da, u redovitim prilikima? Da, nije redoviti način, tako je, nego eto, u slučaju ili smrtne opasnosti ili neki nepredviđeni situacija gdje onda mogu i laici. Povod zašto govorimo o ovome večeras, poštovani gledatelji, dokumente Vijeća za nauke vjere Hrvatske biskupske konferencije Karizmatski pokret i obnova u duhu svetom u Katoličkoj crkvi, fenomenološka analiza i pastoralne smjernice crkve. Bez sumnje ovaj dokument o karizmatskom pokretu govori kao o znaku nade za novo nadahnuće i pole crkve, ali i upozorava na neke opasnosti koje bi trebalo na vrijeme prepoznati. Ako nešto ne poznajemo, i to bismo trebali upoznati. U sklopu karizmatskih zajednica postoje neki obredi, postoje neki molitveni obrasci koji su nalik
dijelovima koje imamo u sakramentalnim slavljima, pa sad želimo napraviti tu razliku i razgraničiti. Pater Mio, možete li samo kratko reći zašto uopće potreba ovakvog dokumenta s ove razine Vijeća za nauk vjere? Prvo, što sama crkva uzima ozbiljno i karizme, evo ja bih ovdje citirao dogmatska konstitucija o crkvi Lumen Gentium, svjetlo naroda drugog Vatikanskog sabora, kaže u broju 4, crkvu koju Duh Sveti uvodi u svu istinu, ujedinjuje u zajedništvu i služenju, različitim je hijerarhijskim i karizmatskim darovima oprema i vodi. Dakle, i hijerarhijski i karizmatski darovi su sastavni dio, dakle, karizme su i konstitucionalni dio crkve koju je Krist osnovao. To su darovi Duha Svetoga kojima crkva dobiva snagu i uvjerljivost u navještanju Krista Spasitelja. A tema je aktualna i u naše vrijeme i u našoj Hrvatskoj stvarnosti i Bosni i Hercegovini, pa i svuda po Europi i u svijetu, jer imamo, mogao bi reći, naglo širenje karizmatskog pokreta, što je po sebi dobro, ali uvijek tu mogu se kriti neke opasnosti kad se krene nekako, možda ne uvijek kritički ili se zanemare neke stvari, i zato evo crkva imala potrebu i na univerzalnoj razini crkva izdala nekoliko dokumenata na tu temu, a onda evo i naša biskupska konferencija, odnosno ta konferencija, odnosno jedno vijeće pri biskupskoj konferenciji koju predvodi biskup Vlado Košić i evo nekoliko teologa koji su onda izdali taj dokumenat, gdje je donešena, kao što ste rekli, najprije fenomenološka analiza, jedan pregled stanja, a onda ukazano na neke poteškoće koje se tu mogu otkriti ili koji bi mogli unijeti neku zbrku, i daju se onda jasne smjernice kako reagirati da bude i u skladu sa naukom crkve i u konačnici za dobro tih duša, jer se radi o jednom velikom ulogu. Mi u ovoj emisiji večeras želimo u svjetlu Svetoga pisma i tradicije crkve čitati i taj dokument i pojavu karizmatskog pokreta. Dakle, dobrodošao je i Papa Franjo, a i njegovi prethodnici podržavaju karizme u crkvi. U dokumentu stoji podatak da karizmatski pokret u Hrvatskoj ima 3.500 ljudi, 80 karizmatskih zajednica u Hrvatskoj, podružnice u Njemačkoj, Austriji, Bosni i Hercegovini, i na uvjerljiv i osoban način žele pokazati doživljaj ljubavi Božje, ali i svjedočiti tu ljubav drugima i oduševiti ih za Boga. I tu nema ništa sporno. To je ono pozitivno što crkva prihvaća. Kakav je odnos karizme, karizmatskog pokreta i hijerarhije, službe crkve? Neki kažu službenici su kruti, hladni, a karizmatici su prilično emotivni. Kako vi to gledate? Da, evo, a vidimo kroz povijest crkve, nije tu uvijek bilo sve najidealnije. Imamo već kod i Sveti Petar i Pavao su došli malo u jedno stanje gdje je trebalo razjasniti neke stvari. Tako da je i kroz povijest crkve, pa mogli bismo reći i u naše vrijeme, pa i ovdje, osjeća se jedna napetost. Međutim, evo, crkva je, kao što sam rekao, u tom temeljnom dokumentu dogmatskoj konstituciji Lumen Gentium jasno i izrazila da su karizme konstitutivni dio crkve i da imamo, dakle, hijerarhijsku crkvu, odnosno vodstvo crkve, ali to je isto karizma praktički, i karizme, darovi Duha Svetoga. I to dvoje, budući da isti izvor, to je Duh Sveti, ne bi trebalo biti nikakvih poteškoća, ali kako smo mi tu ljudi uključeni koji nismo savršeni, uz dobru volju imamo i velika ograničenja i nesvjesne nareve. Ja sam tu uvijek u napasti kao psiholog, jer znam da veliku ulogu, onu nesvjesnu, potisnute emocije, traume koje smo doživjeli, to su kao naočale kroz koje mi gledamo stvarnost, i onda
znamo biti olako zarobljeni tim svojim nesvjesnim traumama, neriješenim problemima, pa onda vidimo problem tamo gdje ga i nema. Evo, u tome smislu crkva bdije i na vrijeme se izjašnjava kad bude neki konflikt. Evo, zadnje, nedavno izašao dokument Iuve Nescite Ecclesia. Dakle, kao i crkva se pomlađuje tim karizmama, Duhom Svetim koji ih vodi, i tamo je izričito baš ova misao naglašena kako je isti Duh Sveti koji vodi crkvu preko hijerarhije, poglavara, prije svega pape, biskupa, svećenika poslije, i darovi koje Duh Sveti daje pojedinim vjernicima, dakle, trebaju biti svi u službi spasenja svijeta u konačnici. To je poslanje crkve i hijerarhije i laika. Međutim, ipak je ovdje još naglašeno da je upravo hijerarhija ona koja i razlučuje, ima i dar vodstva, i da kad su neka prijeporna pitanja, da onda crkva ima konačnu riječ da kaže, jer i u evanđelju čitamo, Isus je Petru dao ključeve i rekao, što razriješiš na zemlji, bit će razriješeno i na nebu. To se odnosi naravno na ovaj odrešenje grijeha, ali i na druge prijeporna pitanja na koja crkva naiđe u svojoj povijesti. Dakle, u naravi, s obzirom da imaju isti izvor, hijerarhija i karizme ne bi trebali biti konkurencija, trebali, i nema natjecanja. Jel? Tako je, da. Ali ova ljudska... Bog naše ograničenosti ljudske dođe do konflikata. Međutim, bitno je zbilja imati dobru volju. Kad je dobra volja, onda se problemi rješavaju. Ali ako neko ostane u tvrdoglavosti, koja je najčešće opet psihološki gledano znak unutarnje nesigurnosti, pa osoba ima potrebu da ima vanjsku strukturu, rigidnu, od toga ne odstupa i ne zna da je to obrambeni mehanizam. Što je osoba zrelija i psihološki i duhovno, ona je slobodnija i otvorena za istinu. Pa ako dobije informaciju i neku činjenicu koju prije ne imala, prihvaća je, mijenja svoje mišljenje i stavove. Eto, ko je istinski otvoren Duhu Svetome, on se ponaša tako u smislu, uviđa i svoje eventualne zablude i prihvaća pravu istinu koju nama Duh Sveti evo, otkriva i preko, u ovom slučaju, dakle, preko hijerarhijske, darova hijerarhije. U središtu karizmatskom pokretu je djelovanje Duha Svetoga i suradnja s njim, jedna sloboda komunikacije, recimo to tako. Međutim, pater, zašto je važno što je u ovom dokumentu vidljivo, naglašavate da karizmatski pokret ima svoje porijeklo u protestantskom okruženju? To su naša braća kršćani, ali ipak je ta napomena da, važna. Da, to je činjenica. Dakle, tamo je kod nje najprije nastalo 1667. Onda je brzo i katolici su se tu uključili i krenulo je. Međutim, to su isto naša braća, vjeruju biti u Isusa Krista, spasitelja svijeta. Međutim, ovdje bi ipak nadodao jednu činjenicu da je već 100 godina prije papa Lav XIII. Je izdao jedan dokument o Duhu Svetome gdje govori da je u 20. stoljeće posvećuje ga Duhu Svetome, tako da možemo reći da ne vuče korijen onaj bitni poslanja i djelovanja Duha Svetoga iz protestantizma, ali ima neku vezu sa možda više vanjskim manifestacijama, sličnosti ovih seminara i tako dalje, ali izvorno je crkva uvijek bila svjesna da živi od snage Duha Svetog, od duhova praktički. A evo, kao što sam rekao, i taj važan dokument pape Lava 13. o oštovanju Duha Svetog i o upravo želji da to bude sad stoljeće posvećeno Duhu Svetom. Nedavno mi reče jedan župnik, kad imamo redovita pastoralna događanja u župi, misna slavlja i slično, kad oglasimo, dođe prosječan broj vjernika. Čim stavim obavijest da je seminar ozdravljenja, da je nešto, crkva je puna do posljednjega mjesta. Znači li to da smo u sakramentalnoj krizi, da nam više znači primjerice seminar, u ostalom i vi imate iskustvo vođenja seminara, a manje smo zagrijani
pa za euharistijskog Isusa. Da, točno. Ja mogu potvrditi ovo i organiziram u ime zaklade biskupa Langa seminare i znam, jednom sam imao naziv Uzmi svoj križ i idi za mnom. Nije bio baš veliki odaziv drugi put. Nešto o ozdravljenju, vjera i zdravlje, vjera liječi, što je jedno i drugo je točno, ali to je jedan razumljiv ljudski element. Mnogi su izranjeni, treba im ozdravljenje, a u konačnici i Bog i daje zdravlje. Knjiga Sirahova kaže, Bogu se moli jer on daje zdravlje, ali odmah nadodaje, ali i liječnika nemoj zanemariti, Bog i preko njega djeluje. Evo, možda smo načeli već tu temu, a vrlo je važno jer čuje se u nekim karizmatskim pokretima, imaju vjeru, samo i pusti liječnike. To nije dobar savjet. Bog može sve, to je istina, i mimo liječnika on je svemoćan i može izliječiti. Međutim, on je stvorio i te zakone prirode i on djeluje preko liječnika. A konačno i sam Sirah, to je objavljena istina u Svetom pismu, kaže i liječniku mjesta daj, Bog i preko njih djeluje. Eto, tu bi bilo dobro da se u karizmatici, posebno na tim seminarima ozdravljenja, da jednostavno ne odu malo ukrivo ili u neki fanatizam, a čovjek jest sklon da ide u fanatizam. Iako je fanatizam je često odraz slabe vjere nego jake sumnje, pa onda tjera čovjeka da ode u ekstrem, ali to je druga tema. Na tragu ove teme kriza sakramenata, odnosno našega pristupa sakramentima, zaista više će privući naslov seminar ozdravljenja negoli sakrament bolesničkog pomazanja. Da. A ima li išta jače u crkvi, na primjer sad na ovom polju, od sakramenta bolesničkog Tako pomazanja? Tako je, evo, upravo dobro da ste načeli tu temu. Sakramenat bolesničkog pomazanja upravo je za ozdravljenje prije svega duha i duše, da dobijemo duhovnu snagu, da mognemo nositi svoj križ, ali i također i za ozdravljenje tijela, jer se u formuli i molitvi izričito spominje da te Gospodin podigne, ozdravi, i u onoj molitvi da se vratiš na prijašnje dužnosti, da ozdravi čovjek i tjelesno i psihički i duhovno. Možda je tu sada može biti jedna opasnost da neko više cijeni te molitve ozdravljenja na seminarima nego li sakramenat koji je iznad svih tih molitava za ozdravljenje. Tu u sakramentu imamo izravno od Krista djelovanje milosti njegove. A eto, dobro je da i ovi koji organiziraju te molitve, pa možda da tu nekako uklope taj sakramenat ili svakako da mu dadnu važnost koju on ima iznad ovih molitava za ozdravljenje. Dakle, nikako izvan sakramentalna molitva ne može biti jača od sakramentalnog slavlja. To je nauk crkve, to je istina od Isusa Krista. Da. Ne znači da jedno isključuje drugo, da pače, ali zna se hijerarhijski red od tajstava, ako ćemo to tako nazvati. Tako je. Tako je. Eto, o tome je potrebno govoriti. Vratimo se još malo sada toj sakramentalnosti. Osim evo, karizme ozdravljenja, na susretima karizmatskih zajednica i vjernici laici čine neke geste koje su slične sakramentalnima. Primjerice, pri pomazanju svećenik pomazuje ruke, čelo svetim uljem, a članovi karizmatskih zajednica, također laici, kada imaju nadahnuće moliti za drugu osobu, uz dopuštenje, ako osoba dopusti, čine iste takve geste. Da ne bi bilo sada brkanja, je li nešto iz sakramenta, možete li nam pojasniti o čemu se radi? Dakle, u sakramentu je to je posvećeno ulje i upravo to je jedna materija tog sakramenta i tu kroz to zbilja djeluje Duh Sveti i to mora činiti svećenik, dakle koji ima sveti red. Dok ovo što laici rade, to nema tu snagu sakramentalnu i naravno ne možete usporediti ni učinkovitost. Zašto to radi, da li je uopće potrebno, ne znam, ja sam tu rezervirani, ne vidim potrebe za to, a može neke odvesti u zabludu da to pomiješaju, pa da onda mi može zaključiti ne treba
bolečko pomazanje, primio sam već neko pomazanje. Evo, mislim da treba biti razboriti ili treba ko to prakticira, treba, to je neki, možemo reći, sakramental, dakle nešto izvan onoga bitnog što spada na sakramente. Ali eto, ja mislim osobno da to nije potrebno. To može djelati više psihološki možda nekome, ali budući da može unijeti zbrku, eto, ja sam skeptičan prema tome. Ovaj dokument baš sugerira to, ako se rade takvi obredi, da se ne dovodi vjernika u zabludu da je to zamjena za sakrament tako ili je sakramentalni čin. Tako je, kao što isto ovaj dokument govori da oni koji organiziraju druže seminare, da moraju paziti da tu ne bude senzacionalizma, teatralnosti, očekivanja da padaju ljudi, ne znam jeste i to vjerojatno misliti. Svakako. Padanje u duhu, tako pa evo sad možemo povezati. Dakle, to je, ljudi mnogi to dožive, izbilja spontano, padnu, međutim to odmah nazad počivanje u duhu, sve to me jako preambiciozno. To je ipak, se radi o jednom psihološkom fenomenu, ali koji često padaju oni koji žele pasti, a osim toga ima tu vrijednost što odražava u osobi jednu spremnost da padnem ko malo dijete u Božje ruke i onda smijem pasti, dam, Bog će me dočekati. To je jedna lijepa ideja u tome smislu, ali da ići to favorizirati ili ljude nagovarati, to je baš dokument i sami dokumenti crkveni. Ima kardinal Sienens koji je inače jako za karizmatike. U malvinskim dokumentima izričito rekao da se klone toga teatralnoga i to kad je govor o počivanju u duhu, da se to ne daje tome naglasak i praktički da se to i ne čini. To je poruka. A imamo Sveti Pavo, kaže, tko stoji nek pazi da ne padne. Opasnost je da se na neki način to stavi u prvi plan, pa sad ko je pao, ta je ispunjen Duhom Svetim. Ako nije, nije. Dakle, to bi bilo totalno krivo. Bog ako nekome dadne da i padne i da nešto lijepo doživi, odmori se, nek bude zahvalan, ali nije to cilj. Na neki način, ja bih rekao, idealnije i ne past, ali ostati u vjeri. Vjernici koji se recimo prvi puta susretnu možda sa iskustvom, polaganjem ruku, počivanjem u duhu, a nisu članovi karizmatskih zajednica, možda se malo i uplaše. Pogotovo ako dožive pitanje svećenika, jesi li doživio neku struju ili nešto kad sam molio nad tobom, a oni ne dožive ništa i onda se uplaše što s njima nije u redu. Da, tako je. To je upravo jedna od opasnosti, da se zadrži na razini emocija. To je ipak emocionalni doživljaj, a glavni centar moći u čovjeku je duh. Duh, a po duhu jesmo osobe i duh se ostvaruje u vjeri, nadi i ljubavi. To je njegova i snaga. I prema tome i mi kad vjerujemo, ne vjerujemo emocijama. Treba i emocije uključiti i Bog dadne nekada da doživimo i na emocionalnoj razini ljepotu vjere, onda je nekako lakše živjeti, ali bit je ono što Isus kaže, blago onima koji ne vide, ne osjećaju, ali vjeruju u dubini duše, dakle gdje je najjača sila naša aktivirana, duh koji vjeruje, nada se i ljubi. A ove senzacije, padanje, ugodno doživljavanje, to je ipak to je površina duše, to su emocije. I na kraju imamo tijelo kao treći centar moći, ali ne bi smjeli zaboraviti da izvorno treba ići na ono duhovno i tu se obnavljati, tu se usklađivati s Bogom. A emocije ili emocionalna doživljavanja nam mogu pomoći, ali opasnost je da se tu zadržimo i ostanemo na emocijama.
Na tragu vraćanja temelju, a to su sakramenti, je i pitanje liječenja obiteljskog stabla. Ako smo stalno u strahu da su nam preci ostavili u nasljeđe neke grijehe kojih se ne možemo osloboditi, umanjuje li to sakrament krštenja i ostale sakramente? Tako, jer dakle, prema toj koncepciji obiteljskog stabla, neki moji preci, ko zna u kojem koljenu su, ko zna kakvi bili, nisu se pomirili s Bogom i sad sam ja žrtva toga. To nije prihvatljivo. Prvo, i zdrav razum to ne dopušta. Zatim, i to je bilo nijekanje osobne slobode. Temeljni zakon moralnosti jest ono što u slobodi svjesno učinim, zato sam i odgovoran, a ne da neko drugi učini. Ili i sada da se traži da se ti pomire s Bogom ili na neki način da se oni iskupe. Mi imamo prema katekizmu katoličke crkve molitve za naše pokojne, svete mise i ovako druge molitve. I to je način kako mi njima pomažemo. Ali ne u ovom smislu da sada neke izvanredne aktivnosti ili njih pomirujemo s Bogom da bi sebe oslobodili. To ne ide tom logikom da sam ja žrtva predaka. Konačno sam Isus, kad su ga pitali učenici tko je kriv da se ovaj slijep rodio, njegovi roditelji, to je bilo jedno uvjerenje, jer ima neki tekstova aluzija i u Starom zavjetu koji bi mogli nekako motivirati osobu da tako razmišlja. Međutim, Isus izričito govori nije sagriješio ni on, ni njegovi roditelji. Bog je to dopustio da se proslavi. I tako je najbolje gledati one nevolje koje nas nađu, a ne znamo zašto nismo krivi, ali Bog ti daje priliku da se proslavi Bog i ti konačno. Ali da ne tražimo odmah neki uzrok u našim precima. Za njih se molimo i pustimo i Bogu, nek budu u svom miru. A u sakramentu krštenja, kao što ste vi napomenuli, imamo molitvu otklinjanja od eventualnih zlih utjecaja, bilo koji zlih sila, to je u sakramentu krštenja otklonjeno i nema potrebe više za takvim načinom oslobađanja od nasljedstva predaka. Dakle, ako gledamo Sveto pismo, ako gledamo nauk katoličke crkve, liječenje obiteljskog stabla nije opravdano. Nije opravdano i to je izričito. Raniero Cantalamessa, papin, propovjednik, rekao to nije katolički nauk. To izričito treba reći. Koliko ja znam, imam neke informacije da u karizmatskom pokretu u Hrvatskoj to isto ne prakticiraju, odnosno ne drže na ovaj način kao što su nekada možda neki držali. Mislim da su se odijelili. Znači, sakrament krštenja, osobna odgovornost, to je temelj. Svako polaže račun za svoj život, a za pokojnike molimo. Spomenuli ste evo i neke molitve, spomenuli ste otklinjanja i egzorcizme koji su dio i krštenja. Međutim, u tjeskobi, u strahu od opsjednuća, uroka i svega što nas okružuje, neke vjernici i laici posegnu za nekom molitvom koju mogu naći na internetu, neki mali egzorcizam. Smije li vjernik laik moliti to? Pa isto je opasnost da se ovdje prijeđu neke granice. Imamo svoje molitve koje nas Isus naučio. Imamo krunicu, imamo prije svega Euharistiju, najjača molitva. Prema tome, to je malo ipak magijsko gledanje ako ova molitva je tako strukturirana. Ne znam kako mogu se naći formule. Vežem sve zle sile u pakao i bacam. Ko si ti da to Isus Krist je pobjedio te zle sile na Veliki petak i samo je u njemu ta moć. I što imamo veću vjeru i predanje, ljubav prema Kristu, onda njegov duh djeluje u nama. I tim putem bi trebalo ići, a ne ove formule. Mislim da to nije dobro ići tim putem. Još bih ovdje želio naglasiti, ljudi se bilja mnogi boje tih vraćanja, da im je neko zlo učinio, još nađu ponekada neke tragove nečega, pa onda odmah povezuju te vraćbine i uplaše se. Međutim, Sveti Ivan ima jedan prekrasan tekst, kaže: dječice, vi ste pobjedili zloga
i odmah govori dalje zašto, jer je jači onaj koji je u vama od onoga koji je u svijetu. Prema tome, u nama je Duh Sveti. Kad je osoba u milosti Božije, u vjeri, ima Duha Svetoga. To je dar Kristov, uskrslog Krista, onima koji su njegovi, koji njemu vjeruju. I prema tome, taj Duh Sveti koji u nama štiti nas od zloduha. Da li će Bog nekad u nekim iznimnim slučajima dati neka, da se vidi da i postoji zlo, nije to isključeno. Isus je isto vršio egzorcizme, ali često puta je to druge naravi. Važno je, dakle, ovo za nas, ne sad zbog, ne znam, imamo neke poteškoće ili strah, zli sila i sad tražiti egzorcizam. Prije svega posvijestiti sebi ovu istinu da je u nama jači Duh Sveti i živjeti s tom sviješću da mi ne može niko ništa i đavo je pobjeđena sila i trebamo ići tako nastupati. Konačno sam Sveti Petar, a Jakov isto ima taj tekst, da đavo istina kao ričući lav obilazi okolo, traži koga da proždere, ali onda je kaže oduprite mu se čvrsti u vjeri i pobjeći će od vas. To je pravi stav iskrenog vjernika. A evo ovdje smo mi u napasti ili u strahu i zbog slabe vjere, pa onda idemo olako tražiti egzorcistu da nas oslobodi, a zapravo sam možeš, ako pojačaš u sebi tu istinsku vjeru, da u tebi djeluje Duh Sveti, najjača sila. No, prema ovim smjernicama i ovome što ste rekli, Pater Mio, vi ne preporučate da vjernik laik sam, bilo u pokretu, bilo sam kao pojedinac, moli molitvu u ime Isusovo, vežem sile zla, uzimam vlast nad zlim silama itd. Da, mislim da to nije potrebno. Kad imamo puno moćnije molitve, koja je najbolja molitka? Su učenici zamolili Isusa, naučio ih je Oče naš, temeljnu istinu da je Bog moj Otac koji me voli, da je on meni oprašta kao ja što ja opraštam drugima. Nema moćnije molitve. Eto, nismo, možda, ne znam koliko još imamo vremena. Imamo zaključiti tko je molitva zapravo u jezicima možda. Možemo i to spomenuti, samo vezano još uz sile zla. Zapravo, ako shvatimo kolika je moć zloga, suprotstaviti se njemu ne može netko bez dopuštenja crkvenih vlasti. Evo opet se vraćamo tome da duhovna dobra pripadaju nekome tko određuje, biskup koji daje vlast svećenicima. Tako je, da, posebno, dakle, baš za egzorcizam to mora biti od biskupa do dozvola i zato da se izbjegnu zloporabe, ali i ovdje da imamo sigurnost. Ta vlast od Krista preko apostola, odnosno pape i biskupa, valjano zaređenih, ima jednu snagu koju nemamo bez tog poštivanja tog autoriteta. I ovaj dokument potiče i voditelje karizmatskih pokreta da budu u posluhu i sa župnicima i sa biskupima. I evo, još spomenimo taj govor u jezicima koji možda neke zna izbuniti. Da. Eto, to je poznato u prvoj crkvi, bio je na duhove kad su apostoli govorili. Tada je to bilo i potrebno da se očituje na vani, manifestira snaga duha i crkve. I kroz povijesti sam Sveti Pavao je rekao da on ima taj dar. Međutim, baš Pavao, evo tu bi želio glasiti u Solunjanima, mislim da ima taj tekst, kad kaže imam taj dar već više od vas sviju, ali više volim reći u ovim svojim naravnim razumom pet riječi nego li u jezicima govoriti što drugi ne razumiju. Dakle, bitno je, taj dar je više za privatne, da on doživi neku etu ljepotu kad se spontano izražava Bogu i to može. Međutim, ako sam ne zna što govori, a nema nikoga ko ima dar da to razumije, Pavlo i Vjosavić šuti, nemoj govoriti. Dok kod nas na nekim seminarima to se ide kao da je to najvažnije, čak se ide poticati ljude da vježbaju skoro prisilno, ponavljaju neke riječi često, da im se aktivira. To mislim da nije u redu i to je ovaj dokument isto stavlja u pitanje, jer ako je to dar Duha Svetoga, on je slobodan dar, ga daje, Duh Sveti ga daje kome hoće, kada hoće, isto i za izgradnju. Prema tome, ako si dobio, budi Bogu zahvalan i eto, neki zbilja mogu se spontano kao djeca izraziti. To je zapravo taj smisao toga, nekim dubinama duše. Ali
Evo, želio bi možda, idemo i kraj, upravo reći ono najvažnije, zašto je Pavao i napisao himan ljubavi. Jer je to bio problem u prvoj crkvi. Oni koji su imali darove su nekako se malo izlizali ili su drugi mislili oni su sad veći i duhovniji. Pavao rekao, ništa to ne vrijedi ako nemate ljubavi. To je najveći dar. Evo, i želio bi s tim malo i ohrabriti druge koji možda mogu biti zavidni, vide kako ovi tamo pjevaju ili plešu ili govore u jezicima, ko da su u nebu, koliko ti imaš ljubavi koja služi da učiniš dobro djelo, a da niko ne zna. Koliko ima ljudi koji nemaju ništa, nisu u tom pokretu, ali imaju najveći dar koji nadilazi sve ovo. Eto, to je dobro da uvijek imamo na pameti. Možemo biti sveti svuda i da nismo u tome pokretu. Ako imaš istinske, nesebične ljubavi da služiš drugima, to je vrhunski dar, kada pa ovo sve nadilazi. Hvala vam lijepa. Ja vjerujem da su članovi karizmatskih zajednica zadovoljni. Nije tajna da se dugo čekao jedan ovakav dokument i stav hrvatskih biskupa preko Vijeća za nauk vjere. To je izašlo vani. I koliko god se možda nešto činilo, dugo se čeka neki znak. Poslušnost crkvi je zapravo ključ da nešto od Boga dolazi. Da, evo, mogu još samo jednu riječ. Naravno. Mislim da je to bilo i ovdje vidljivo. Ovaj dokument čuo sam već od nekih da im je drago da je pozitivno orijentiran, ide u prilog, priznaje sve u velike plodove karizmatskog pokreta, ali također i upozorava na neke stvari da ne ode u krivo, odnosno da se pravo shvati. U tom smislu bi bilo dobro da se i voditelji koji su u pokretu da malo čitaju i razmatraju ovaj dokument. Pater Mijo, hvala vam lijepa za ovaj razgovor i za gostovanje u izdvojenom Laudato televiziji. Hvala i vama. Dragi naši gledatelji, uz ovu temu sakramenata više puta smo naglasili koliko su svećenici važni, koju oni ovlast imaju u ovom duhovnom području, ovlast koju primaju sakramentom reda. A ovo je vrijeme u kojem su i svećenička ređenja i mlade mise, ali i proslave svećeničkih jubileja. Nedavno je vrhbosanski nadbiskup kardinal Vinko Puljić proslavio 50 godina svećeništva i zanimljivosti radi u tih 50 godina kaže da je proslavio 21.850 misa, a 70 godina svećeništva proslavio je monsinjor Milan Simčić, koji je zapravo cijelu svoju svećeničku karijeru posvetio služenju crkvi u samom Vatikanu, radu na svecima itd. Naš pak slavljenik je fra Juro Marčinković. On je sutra u Križpolju trebao proslaviti svoj jubilej 50 godina svećeništva. No, bez obzira što je zbog epidemiološke slike to slavlje odgođeno, fra Juro, naš slavljenik, naš zlatni slavljenik, dio je naše večerašnje emisije Izdvojeno. Fra Juro Marčinković obilježava 50. obljetnicu svog svećeničkog ređenja. Tom prigodom, za Laudato TV, prisjetio se brojnih važnih događaja i službi i svog života kojeg je posvetio služenju Bogu, crkvi i narodu. Osjećam se predivno, a sveti Franjo Asiški, koji je utemeljio naš red, on je htio postati svećenik jer je smatrao da je to jako teško, da je to dužnost nevjerovatno teška i zato on ostao kao laik. A vidite, osnovao je Franjevački red. Međutim, ako čovjek radi to s dušom i sa ciljem nekim, a moj cilj bio uvijek da radim na dobrobit svi, ali i sebi, a Bogu na hvalu i slavu. Kad to čovjek poveže, onda ide. Još su uvijek živa sjećanja na taj 29. lipnja 1970. godine, kada se fra Juro s još 11 đakona zaredio za svećenika u Sarajevskoj katedrali. Bilo je prekrasno, sjećam se dobro, nevjerovatno. Toliko sa svih strana došlo prijatelja, rodbina i naravno najviše sam se veselio mome tati i mami i moji braći i sestrama. Moj brat u to vrijeme bio bogoslov, danas je župnik na Sućurju, na otoku Hvaru i on je bio bogoslov, bio i on. Veselio sam se sa svima, poslije smo nešto malo popili, pojeli, a onda smo udali bosanskog bečarca pjevat. I pjevalo se do kasno u noć. Svoj poziv prepoznao još kao dječak, a posebno ga je dotaklo pjevanje jednog od Franjevaca sa župe.
U nas su bili Franjevci na župi. A da vam istinu kažem, bio jedan župnik, Frajivo Pelikan. Pjevao je prekrasno. A mogu sam i ja dobro zapjevati. Mogu sam i ja dobro zapjevati i znate, taj njegov glas toliko mi se svidio. I onda, poslije ono ratno bilo vrijeme, i ja sam rekao, e, ja ću biti. Pa ću ja tako lijepo pjevati kao on. I otišao sam, studirao, završio, zaredio se i evo danas sam tu i drago mi je da sam 50 godina svećeništva doživio. Fra Juro Marčinković rodio se i odrastao u selu Bilice, pored Kotor Varoši, a dolazi iz obitelji 13 djece. Moja mama rodila je 13 djece, ali 7 je umrlo do 12. godine života. 6 nas je ostalo živo, danas je još živo 5. Moja sestra Ruža, koja je najstarija, rodila je 10 djece, ali 9 živi. Jedno je bilo mrtvo i eto, jedan, ona je danas pokojna, a jedan unuk je, a njen jedan unuk je župnik u Bribiru kod Crikvenice. Nas je 13 živo u jednoj sobi. I uvijek smo se i tukli i pjevali i sve, ali je bilo izvanredno. Zaista prekrasno bilo. I onda smo mi brali to ljekovito bilje. Bilo je dolu u Kotor Varoši otkupna stanca ljekovitog bilja i mi smo brali to takozvanu bunika. To je jako otrovna biljka. Ali skupljalo se i korijenje i lišćove. I onda išli smo na sve strane brati to u proljeće i tamo u ljeto i to sušli, prodavali. I tako se živlo. A onda sam nastavio u gimnaziji kad sam došao, pa bio jedan doktor Rasko Drljić, fratar, profesor bio u meni i on je vidio to da ja volim to. Jer ja, mi smo išli svaki drugi dan na šetnju. Čitavo sjemenište, to je bilo nešto 200 đaka. I on su svi vidjeli kako ja berem one biljke. I onda je taj profesor, kad je vidio to, onda kaže meni dođi, vamo, daću ti ja 2 knjige. I dao meni neke 2 knjige. Ja sam to pročitao, a onda kasnije kad sam bio student, malo sam više mogu. I kad sam došao u Njemačku, onda sam pronašao jako puno literature i studirao sam te biljke i onda išlo je dobro. Ali ono što je vrijedno spomenuti, kad sam ja bio njemački župnik i onda sam ja to malo pokušao svijeta angažirati da bere se to, pogotovo žene stolisnik koja puši žena da lijepo nabere se, da popije svaki dan po čašu dvije, po šalicu dvije čaja od stolisnika i to će odmah jako dobro koristiti. Tijekom 50 godina svećeničke službe, Fra Juro je većinu vremena proveo u inozemstvu, od Kosova preko Njemačke sve do Australije i Kanade. Vratio sam se iz Kanade, otišao sam na Hvar, bio 8 mjeseci, zamjenjivo jednog starog bolesnog svećenika i onda sam počeo na Laudato televiziji raditi i on pozvao me biskup Gospićko-senjski da prihvatim župe. Prihvatio sam i evo 4 godine sam župnik u 3 male župe, Križ Polje, Jezerana i Stajnica. Kako sam ističe, jako je sretan što kroz emisiju Zlatni savjeti i 3 izdane knjige može pomoći velikom broju ljudi koji pate od različitih zdravstvenih problema. Čovjek je sretan kad vidi da pomažeš drugima. A i Bogu na hvalu i slavu. A eto, pojedine emisije imaju preko 1.500.000-1.600.000 pregleda i sad zaista sa svih strana me zove. Evo, dok ovdje snimaju, čekat će me 2 obitelji iz Zagreba da je i pitaju mogu li im nešto pomoći. Prema tome ja sam sretan i zadovoljan i zaista sam sretan i zadovoljan jer tako toliko ljudi da to prati te emisije i uživa u njima, je onda moraš biti sretan i zadovoljan. Iako je bila isplanirana svečana proslava Zlatne mise, sve je odgođeno zbog epidemioloških razloga. Unatoč svemu, našem suradniku Fra Juri Marčinkoviću želimo obilje Božjeg blagoslova te još puno zlatnih savjeta.
Da kako želimo mu to i radujemo se zlatnoj misi kad prilike to dopuste, poštovani gledatelji, a u nastavku saznajmo što je obilježilo ovaj petak koji je ujedno i blagdan svetog Tome Apostola. Kao i svakog ljeta, Papa Franjo uzeo je predah od javnih susreta. Sveti Otac u mjesecu srpnju neće održavati redovite opće audijencije srijedom. Također, od rujna neće biti uobičajena jutarnja misa u kapeli u domu Svete Marte. Papa će u Vatikanu slaviti misu privatno, a sadržaj njegovih propovjedi neće se objavljivati. Unatoč predahu, Papa će nastaviti predmoliti anđelsko pozdravljenje nedjeljom u podne. To će činiti kao i od početka svojeg pontifikata na Trgu Svetog Petra, jer je prestao s praksom svojih prethodnika, koji su ljeti boravili u Castel Gandolfu. Za sada Sveti Otac nema nikakvih potvrđenih sastanaka s državnim vladarima i predstavnicima drugih vjerskih zajednica zbog pandemije koronavirusa. Održana je komemoracija povodom 28. obljetnice stradanja Plehana. Svetu misu u župi Svetog Marka predslavio je gvardijan fra Anto Tomas, a suslavili su domaći i svećenici iz okolnih župa. Podsjetivši na stradanje Plehanske crkve i samostana, koje se dogodilo 2. srpnja 1992. godine, i svih zala koje su se događala poslije, fra Anto je u prigodnoj homiliji naglasio kako na ovoj misi žele na poseban način moliti za ljude koji u sebi nose zlo i to pokazuju ubijanjem čovjeka, prirode i crkve, a ne žele se obratiti da ih Božja ljubav dotakne te prestanu rušiti sve ono što je dobrotom i mirom sagrađeno. Franjevačku crkvu Svetog Marka na Plehanu srpska je vojska, nakon što je zauzela to mjesto, s 2 tone eksploziva minirala. Tom prilikom stradao je i samostan. Nakon povratka Franjevaca iz Plehana, svake godine, mislim slavljem, spominje se te velike tragedije za koje još nitko nije odgovarao, te mole da Gospodin iscijeli sve rane koje je puk toga kraja doživio i još doživljava. Vezano pak uz današnji blagdan Svetoga Tome, reći ćemo da ga kao svoga zaštitnika slavi grad Pula, ali i Pulska biskupija, i današnji blagdan ondje je svečano obilježen. A svima vama koji nosite ime Tomislav, Tomo, Tomislava, od srca čestitamo imendan. Od zanimljivosti još ćemo najaviti da od ponedjeljka 6. srpnja pa sve do 4. kolovoza traje 30 dana molitve za hrvatski narod i za hrvatsku domovinu. To je molitveni poticaj koji dolazi iz karizmatskog pokreta obnove u Duhu Svetom, kojemu se i vi, poštovani gledatelji, možete priključiti. Dakle, od 6. srpnja 30 molitvenih dana zagovorna molitva za hrvatski narod i hrvatsku domovinu do Dana domovinske zahvalnosti. I još vezano uz ono što sam rekla na početku, da je ovo posljednja emisija izdvojeno u ovakvom formatu s gostima uživo, sa odgovorima na vaša pitanja i tome slično. Bez obzira što nakon večerašnje emisije slijedi ljetna stanka, za ekipe koje su radile ovu emisiju, Laudato televizija i dalje će pratiti aktualne događaje i svake večeri vidjet ćete što je obilježje kojega dana. A sada ćemo podijeliti s vama neke zanimljivosti i neke video kadrove kako zapravo nastaje emisija izdvojeno i koja nam je bila nakana kada smo s njom krenuli u drugoj polovici ožujka. Mala televizija velikog srca diše s hrvatskim narodom. Radosti nas ohrabruju, a tjeskobe potiču da uvijek dajemo više od sebe. I tako je počela priča o izdvojenom u novom ruhu. Jači od korone i straha. S Božjom pomoći, dragi naši gledatelji, provodili smo večeri s vama u programu Uživo. Vi ste bili naša snaga, a vaše reakcije naša obveza ustrajati i rasti.
i nastavili smo i kad su mjere popustile. Kriza je stvorila odlučnu ekipu. I tu smo s vama i za vas. I dalje ćemo biti od jeseni ekipa izdvojenog Laudato televizije. I još jedna najava. U ponedjeljak u podne Laudato televizija predstavit će svoj novi portal. Zapravo radi se o portalu sa našim emisijama, najavama, s onim što ste propustili pogledati u novom ruhu Laudato.hr od ponedjeljka u podne. I s ovom informacijom završavamo naš večerašnji susret, poštovani gledatelji. U ime ekipe izdvojenog, one ispred i iza kamere, zahvaljujem za sve večeri koje smo proveli zajedno i radujemo se novom susretu na jesen. Do tada, doviđenja.